Da li nam možete pojasniti hadis koji je izgovorio poslanik, sallallahu alaihi sallam, poklonio sam svoje tetki dječaka, molim Allah da joj dabe reketa u njemu, zabranio sam joj da ga učini kupićarom, kupičarom, znači da radi hijjamu, mesarom i kiparom. Ovaj hadis bilježi Ebu Davud i hadis nije vjerodostojen, tako da nima potrega ako boda da, ga pojašnjavamo, jer znači ne mogu se propisi uzimati iz daif hadisa. Može se po određenom dijelu učenjaka raditi po daif hadisu ako je u pitanju podstrijek na dobra dijela, ali ovdje se radi da znači iz ovog hadisa e, uzimamo da su ove stvari zabranjene tako da e, hadis daif, bilježi ga je budavući, Albani ga je ocenio daif, tako da nema potrebe da ga pojašnjavamo. Znači hadisu u kojem stoji da je poslanik rekao, poklonio sam svoju tetki dječaka, molim Allah da je da bereketa, u njemu, zabranio sam joj da ga učini kupičarom, mesarom ili kiparom, Uh, ovaj hadis je daif i ne treba ga širiti, prenositi drugim ljudima, osim ako ćemo pojasniti da je hadis daif.